u ovoj kući sam se ja rodio. I evo... Dobro došli u Semetiš, planinsko selo koje čuva bogatu tradiciju, nevjerovatnu prirodu i ljepotu. U ovom selu svaka kuća, rijeka i izvor imaju svoju priču, a svaki kamen održava tradiciju koja se prenosi sa generacije na generaciju. Pridružite nam se kroz putovanje kroz Semetiš, gdje se priroda i ljudi spajaju u savršenoj harmoniji. I koliko ja pamtim, ja mislim da je ovo najstarija kuća Šeperuša. Ovo je sagradio vodu Hajr Česmu Ezem Šemić. Prvog Selo Semetiš se smjestilo u središnjoj Bosni, na nadmorskoj visini od oko 800 metara, u opštini Kakanj, samo 7,7 km udaljeno je od samog grada Kaknja. Ovaj kraj je bogat prirodnim resursima, planinskim predjelima, šumama, izvorima vode, te je oduvijek bio plodno tlo za poljoprivredu i stočarstvo. Selo je poput mnogih drugih u Bosni kroz historiju doživjelo mnoge promjene, ali je i dalje uspjelo sačuvati svoju tradiciju i običaje. Brdo Bočica dijeli Semetiš od Lipnice, a Kosa Bočica, Igrišće, Gradina odvaja ga od sela Zagrađe. Selo se prostire uz obalu rijeke Zlokućske rijeke, poznate i kao Konjska, koja čini granicu prema Tršću. Selo ima nekoliko manjih prirodnih obilježja, a najistaknutiji su Vrba, rijeka koja teče kroz samo središte sela, te brojni izvori koji su od neprocjenjive važnosti za mještane. Vrba, koja se izlijeva iz izvora u samom centru sela, smatra se izuzetno čistom i zdravom vodom. Osim za svakodnevne potrebe, mještani vjeruju da voda ima ljekovita svojstva, pa se koristi za razne obrijede i liječenje. I evo sada sam u selu Semetiš, opština Kakanj. I ovdje sasvim slučajno sam upoznao ovog čovjeka koji je točio vodu na ovom kortu prelijepom i on će nam za početak se predstaviti, reći će nam malo nešto više o ovom selu ovdje, pošto on iz ovog sela, i reći će nam malo osnovne neke stvari što on pamti i on zna vezano za selo i za ovu vodu i evo općenito sve. Pa za početak izvoli, predstavi nam se. Pa prvo bi želio vas pozdravim. Ja sam rodom iz Semetiša, odavde Halim Šemić. Rođen sam 1.6.66. godine ovdje u ovoj kući ispod, preko puta ove vode. Pa ovdje je dosta raje otišlo odavde iz ovog sela. Nažalost, ovdje je blizu selo grada, udaljeno nekih 6 km od centra grada do ovog sela. Imamo evo asfalt, hvala Bogu, sam fali nam rasvjeta, da bi se moglo u 21. vijeku već živjeti. Ovdje voda, da počnemo od nje. Ovo je sagradio vodu Hajr Česmu Ezem Šemić 1.5.74. godine. Nakon toga je isti hadžija otišao na hadž i obavio hadž, a prije njega je otišao prvi hadžija koji je bio u selu Semetišu je Mumin Kovač. Tako da ovdje su živjeli pravi oni težaci. Ljudi su živjeli od poljoprivrede i rudarstva, pošto su radili pretežno u rudniku. Ja kao mladi momak, srednju školu
nisam uspio završiti, ali sam se zaposlio odmah posle osnovne škole u termoelektrani Kakanj. Tu sam radio punih 40 godina i sad sam trenutno u penziji. Pošto je ovo moj rodni kraj, lijepo mjesto, čisto mjesto, dolazim ljeti svaki dan ovdje na vikend, a zimi svako drugi dan. Da. Ovdje su, evo da spomenemo i ovo, prezimena Šemići, Hadrovići, Kovačevići i Isnići. Imamo svoju stranicu, mi smo otvorili selo Semetić, se zove stranica. Tu imamo na toj stranici sve podatke, odakle koje je prezime došlo, kad je ko prvi doselio ovdje u selu, a isto vodimo evidenciju obilježavanja svake godine u avgustu mjesecu, tradiciju, okupljanje naših sela i naših raje, stare, mlade, tako da se ne zaboravi ovo selo. Imamo jednog vrlo aktivnog čovjeka kojeg moram spomenuti u selu, Sabrija Šemić. On je, ja mislim, 37. ili 38. godište. Taj čovjek evidenciju vodi sve, kad je se ko oženio, kad je ko se uduo, kad je ko umro. Tako da imamo sve tačne podatke u ovom selu od njegovog, kad je postao momak. On je tu evidenciju pošao voditi. I nama je drago što imamo takvog jednog čovjeka koji nam daje istoriju naših sela. Da, Demiš, recite ovo, koliko sada učenika ima, jel ima sada omladine ovdje trenutno u selu? Pa vjerujte, nema ovdje omladine, možda 2-3 momka i možda 2-3 djevojke da imaju. Ima jedno 10-ak djece koji idu u školu. Tu nema malo ovih stariji koji su ostali živi. Jel postoji ovdje škola ili idu u Ne, odavde idu u Tršće u školu. U Tršće? Ja nekada se išlo u Zagrađe u školu do 4. razreda. Da, koliko je to daleko od prilike? Pa neki 3 kilometra. Da, pa nije puno. Pa nije puno. Ali eto pošto je djeca su mala, sad idu normalno u školu, roditelji tu naredu voze. Danas jedan roditelj, sutra drugi, tako. Imamo ovdje mehter. Djeca nam idu u džanu, u mehter. Stvarno, mislim, ovo je selo jedno za popaliti. Da. Eto. Najviše ovdje naroda na Bočicu, Panara. Bliži put, skraćen put za neki možda 3 do 5 km od Kaknja do Bočice na odnos ostalo sela. A ovo selo je isto poznato, koliko ja znam, po Gradini ovdje. I tako je. Jel ne možete nešto malo više reći o tom mjestu? Pa eto, da vam kažem iskreno, ja sam kao dijete imao stoku, imao ovce, imao volove, imao konje. Mi smo sve vrijeme provodili tamo čuvajući na toj Gradini stoku. Igrali se lopte, klisa, sve klikera, tako da smo više tam proveli vremena već u kući. Da, to je najljepši vidikovac, koliko ja znam. Najljepši vidikovac i najljepši pogled na općinu Kakanj. Sa Gradine se vidi Kakanj i sve okolna sela ko na dlanu, tako eto reći. Osim vrbe izvora koji se nalazi u centru sela, ističe se također i Grožnjićeva voda, smještena u blizinu Prijekog, koja se također koristi u medicinske svrhe. Ljudi iz okolnih naselja dolaze po ovu vodu jer vjeruju da ima snažna ljekovita svojstva. Život u Semetišu oduvijek je bio usmjeren na poljoprivredu i stočarstvo. Mještani su se bavili uzgojem osnovnih poljoprivrednih kultura, kao što su krompir, pšenica, ječam, voće i povrće. Naziv njiva, poput Selišća, Zvirna, Jama, Vukasovine, Radine, Strane, održavaju tradiciju i običaje ovog kraja. Evo ja, po mom saznanju i koliko ja pamtim, ja mislim da je ovo najstarija kuća Šeperuša
u selu Semetić. Sad je vlasnik Šačić Kovačević. Ali evo, nažalost, i ona propada, a ljepote je pogledat. A otprilike koliko mislite da je stara? Pa ja mislim da je ona otprilike, može biti da je 59. pravljena, u stvari i 55. godine. Da, a Kakan je baš poznat po ovim starim kućama, gore Vrnjici, ovo. Mislim da najviše u Bosni i Hercegovini postoji ovakvih starina, ali eto šteta za ljude, valjda će se neko nekad sjetiti da obnovi to. Pa Ili da država zaštiti barem. Pa eto, ja se nadam, ali ne znam da li nešto reći o našem rukovodstvu u državi, ko nas vodi i kako nas vodi. Šteta, otišla nam je sva omladna, evo ode nam starina, odošli nam ognjišta, što je najbolnije. Možda bi se tu i moglo obnoviti i raditi, možda imalo volje se, ali narod je otjeran iz države, iz BiH, otjeran, faktički. Zanimljivo je da su nazivima njiva često upravljali i svi članovi zajednice, jer je poljoprivreda bila temelj opstanka, pa su mještani zajednički odlučivali o granicama i korištenju zemljišta. Mještani su se bavili stočarstvom uzgajajući krave, ovce, koze, a česta su bila i domaćinstva koja su imala nekoliko vrsta stoke. U prošlim vremenima selo je bilo poznato po velikim šumama, dok su danas preostale samo sitnije šume, tršlja i livade koje su bile pogodne za ispašu. Iako je poljoprivreda i stočarstvo i dalje važan izvor prihoda, sa razvojem industrije u Kaknju mještani Semetiša su počeli tražiti poslove u rudarskoj industriji, te su mnogi od njih zapošljavaju u rudnicima Kaknja, koji su u ovom području bili glavni izvor zaposlenja. Porijeklo stanovništva Semetiša je zanimljivo i bogato. U selu su se naselili ljudi iz različitih dijelova Bosne, a pogotovo iz Lokuća. Iako je selo stradalo od kuge, mnoge porodice su nastavile živjeti u Semetišu, čuvajući tradiciju svojih predaka. Jedna od poznatih legendi vezana je za vrbu, koja teče kroz selo. Prema predaji, vrba je prije mnogo godina postojala kao izvor čistog zlata, ali su mještani odlučili da ga sakriju i ne otkrivaju jer su vjerovali da bi to moglo donijeti nesreću. Zlato nikada nije pronađeno, a priča o tome se prenosila sa generacije na generaciju, činijeći vrbu jednim od najvažnijih i najpoštovanijih prirodnih spomenika u ovom kraju. Osim toga, vjerovanje u ljekovite vode koje se nalaze u Semetišu, poput Grožnjićeve vode, pokazatelj su dubokog poštovanja prirode i vjere u njene iscijeljiteljske moći. Mnogi mještani, kao i ljudi iz drugih krajeva, dolaze ovamo da bi nosili vodu koja im prema vjerovanjima pomaže u liječenju brojnih bolesti. Semetiš, kao i mnogi drugi dijelovi Bosne, predstavljaju snažnu vezu između prošlih i sadašnjih generacija, čuvajući uspomene i vjerovanja koja čini ovaj kraj jedinstvenim. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu je živjelo 210 osoba. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu je živjelo 208 osoba. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 165 stanovnika i prema zadnjem popisu iz 2013. godine u selu je živjelo 100 osoba.
u srcu planina, Semetiš ostaje nevjerovatan primjer toga kako se prošlost i sadašnjost mogu skladno spojiti. Iako se svijet mijenja, Semetiš će uvijek biti mjesto gdje tradicija živi, a priroda čuva svoju tišinu svojih priča. Zapratite moj kanal Amel Beširević Bih. Lajkajte, komentarišite i dijelite video. Do sljedeće priče, pozdravljam vas.